Hrvatska u 2026. godini. Hrvatska će u 2026. godini nastaviti s političkom stabilnošću i reformama usmjerenima na jačanje institucija. Međutim, jaz između vladinih izjava o gospodarskom procvatu i svakodnevice građana, koji će računati hoće li kupiti meso ili pastu s umakom, postaće sve očitiji. Kritike zbog korupcije i nejednakosti i dalje će biti prisutne. Gospodarstvo. Što se tiče gospodarstva, nezaposlenost će ostati niska, a plaće će nominalno rasti. Međutim, inflacija značit će skroman stvarni rast dohotka. Skupoća hrane, energije i stanovanja ostaće glavna briga. Mnogi građani će trošiti više od polovice primanja na osnovne potrebe. Život u 2026. godini. Većina građana živjet će s osjećajem neizvjesnosti i borbom za preživljavanje. Mnogi će raditi prekovremeno, spajati kraj s krajem ili se oslanjati na pomoć obitelji. Razlika između političkih obećanja i stvarnosti povećavat će nezadovoljstvo, osobito među mladima i radnicima u niskoplativim djelatnostima. 2026. godina bit će godina više stvarnosti nego blagostanja. Svakodnevni život bit će obilježen skupoćom i borbom za dostojanstven život. Duboki strukturni problemi poput korupcije, niske produktivnosti i odljeva mladih ostaće neriješeni. Građani će se morati snalaziti sami, uz nadu u bolje iskorištavanje EU sredstava prema kraju godine. Turizam. Turizam će nastaviti rasti kao ključni gospodarski pokretač. No sezonski radnici i dalje će biti suočeni s neizvjesnošću izvan sezone. Poplave, nepogode u 2026. godini. Povećan će biti rizik od ekstremnih vremenskih događaja, uključujući poplave i suše. Osobito će biti ugrožena područja Posavlja, Karlovac, Sisak i Slavonski Brod, zatim dolina Neretve, Metković i Opuzen, te obalna područja poput Splita i Zadra. Porast razine mora i učestalije oluje dodatno će pojačavati opasnost. Kako da naručite izradu astrološke prognoze? Branko Životin. Kontakt životin@astrovojvodina.com. Hvala što ste posjetili YouTube kanal Astro Vojvodina. Astrolog, prognozer Branko Životin.